Dragi naši posjetitelji, u ime Ustanove u kulturi grada Dubrovnika, Dom Marina Držića i u svoje osobno ime, evo srdačno vas sve pozdravljam virtualnim putem. Naime, danas je ili večeras je prigoda u noći Hrvatskih muzeja da nakon dugo vremena u Domu Marina Držića otvorimo izložbu crteža naše muzejske pedagoginje Jasmine Runje, izložba pod nazivom Za ugodit zlu bremenu. Naime, i sam Držić je govorio da treba biti pacijent, da treba biti strpljiv, za ugodit zlu vremenu kako bi se pak dobro vrijeme uživalo. Naime, 2020. godine u periodu zatvorenosti svih muzejskih ustanova, pa tako i Doma Marina Držića, bili smo prisiljeni sve naše programske aktivnosti preseliti na online platforme. Jedna od stvari koja nam je posebno teško pala jest izostanak uživo naših višegodišnjih i višemjesečnih likovnih pedagoških radionica, ne samo likovnih, već i dramskih, glazbenih, filmskih. Stoga odlučili smo uz tekstove koje smo producirali svakoga dana za naše virtualne posjetitelje putem svih naših društvenih mreža i društvenih kanala, putem Facebooka, Instagram stranice Doma Marina Držića, preko našeg YouTube kanala kao i naše mrežne stranice, naša vrijedna muzejska pedagoginja Jasmina Runje je svakoga dana crtala 2 crteža u vrijeme, dakle, lockdowna i zatvorenosti ustanove. To je preraslo u jedan veći projekt. Naime, mi smo sve te crteže postavljali na našu mrežnu stranicu pod nazivom projekta Držićeva online stvaraonica, gdje su naši najmlađi i najdraži posjetitelji upravo mogli to preuzeti i sprintati kao edukativne listiće ili edukativne materijale kako bi im što lakše pao taj period kada su morali biti kod kuće, kada nije radila i škola. Već tada, kada se ustanova i kasnije otvorila za posjetitelje, naša vrijedna kolegica je nastavila raditi i dalje, te smo odlučili da sve te edukativne listiće, materijale, a radi se o crtežima naravno, o čemu će naša kustosica ove izložbe, također kustosica Doma Marina Držića, Valerija Jurjević, reći više o tome. Ideja je bila da to što smo radili predstavimo javnosti u obliku izložbe crteža. Stoga posebno nakon danas u Noći muzeja posebno sam radostan što evo nakon dugo vremena možemo ostvariti ovu izložbu koju prati dvojezični katalog, dakle pod nazivom Za ugodit zlu bremenu, i nadam se kako će ovo biti jedan trajni podsjetnik, ova izložba će biti jedan trajni podsjetnik na jedno vrijeme, ponavljam, koje je bilo jedno vrlo izazovno, teško vrijeme za sve nas kulturnjake, ali vrijeme koje nas je naučilo da se i u takvim okolnostima može raditi, u kojem je Dom Marina Držića uistinu ne samo s ovim projektom, nego i sa svim drugim projektima koje smo producirali na našim virtualnim kanalima, uspjeli iznjedriti kvalitetni kulturni sadržaj i na neki način zainteresirati sve naše virtualne posjetitelje za lik i djelo našeg najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića. Hvala vam lijepo. Evo, kao što je Nikša rekao, znači u vrijeme pandemije onemogućilo je zapravo stvaranje, kako smo do sad navikli obavljati našu pedagošku djelatnost u fizičkom smislu, tako da smo mi prešli na online i to je zapravo razlog zbog kojeg je došlo do Držićeve online stvaraonice, koja je iznjedrila ovu izložbu gdje se zapravo radi o crtežima. Crteži su likovi iz Držićevih dijela, zatim crteži samog Marina Držića, pa su to crtice iz njegovog života, kao što, na primjer, imamo crtež gdje on svira orgulje, gdje je na rijeci Ombli, gdje je u sobi. Zatim se radi o crtežima arhitektonskih ostvarenja koja su vezana također uz njega, pa imamo crtež Doma Marina Držića uz crkvu Domino,
zatim crtež bazilike Svetog Ivana i Pavla u Veneciji gdje je on pokopan. Imamo crteže naslovnica knjiga, crtež vidre jer je to bio njegov nadimak. U biti radi se zapravo o 100 crteža koji su svi rađeni tehnikom rapidografa na papiru, a htjela sam obuhvatiti sve likove iz svih dijela, znači svih 11 knjiga, gdje zapravo dajem značaj svima, ne samo najvažnijim likovima, nego i onim koji su sporedni likovi, ali koji su zapravo utjecali na radnju, bilo da se radi o jednoj rečenici, no ta rečenica je utjecala i na sam sadržaj dijela. Znači, svi su crteži nastali na zapravo jednostavan način, gdje sam pazila na kompoziciju i na liniju, zato što su oni namijenjeni djeci za bojanje i oni su stavljeni na naše mrežne stranice, tako da se mogu isprintati i mogu se bojati. Istraživala sam dijela Držićeva koja mi nisu toliko poznata, znači najpoznatije Dundo Maroje, ali sam obratila pozornost na sve i pritom sam naravno morala obratiti pozornost na običaje tog vremena, na odjeću tog vremena, hranu tog vremena, posuđe, interijere i tako dalje. Tako da se to sve jednim dijelom može vidjeti na crtežima gdje imamo i sami lik, ali imamo i nekakve dijelove arhitektonske, zatim pejzaže i tako dalje. Ostavljajući crteže ovako jednostavnima, prozračnima, zapravo dajem samom gledatelju mogućnost da ih on vidi na svoj način i da ih nekako interpretira kroz svoju maštu, time razvijajući samu kreativnost i inventivnost. Ova izložba predstavlja ciklus crteža inače akademske slikarice Jasmine Runje, koja je ujedno i muzejska pedagoginja Doma Marina Držića u jednoj drugačijoj ulozi, zato što Jasmina Runje u svom slikarstvu njeguje izričaj potpuno drugačiji od ovih crteža. Njezini crteži u tušu su mala prava remek dijela, prepuna zakučastih linija, smislova, pomalo mračni, slojeviti. Možete ih satima gledati i uvijek nalaziti nešto novo. U ovim crtežima je ona zapravo više se postavila ulogu muzejskog pedagoga koji pomaže drugima da razviju svoju kreativnost, a sebe stavlja u jedan drugi plan. Međutim, to je samo jedna razina, jer smatram da i ove crteži se mogu promatrati sa svojim dubljim značenjem, bez obzira što su oni jednostavni na izgled i onako tankoćutni, nježni, ona je u njih uključila puno detalja i puno promišljanja, što se može sve shvatiti kad se krene malo njih detaljnije proučavati, naročito pojedine likove. Moramo reći da ono što je poznato svima, Dundo Maroje, skup i novela Stanca, će vjerojatno svima biti lakše prepoznati te likove. Međutim, ostale likove trebalo je jako dobro razmisliti i zamisliti kako ih predstaviti, pogotovo iz dijela koja su do nas došla okrnjena, recimo Đuho Krpeta, kojim ne možemo uopće rekonstruirati radnju, ali možemo izvući iz njega likove. Ili Pjerina koji isto tako ima radnju koju ajde možemo shvatiti o čemu se radilo, ali opet je nepotpun. Tako da likovi iz tih dijela su, čini mi se, posebno važni jer populariziraju i ta manje poznata Držićeva dijela i nadam se potiču publiku na daljnje istraživanje, što je možda i jedan od važnijih smislova ovog projekta, jer onaj koji je zainteresiran će malo proučiti o kojem se liku radi i kojem dijelu pripada. Mi namjerno nismo na ovoj izložbi crteže slagali prema dijelima, nego smo ih slagali prema likovnosti unutar okvira, a svako ko želi znati nešto više može najprije pročitati predgovor ovog kataloga gdje su navedena svi likovi unutar dijela, a oni koji žele znati još više mogu se poslužiti mrežnim stranicama Doma Marina Držića, naročito digitalizirani leksikonom Marina Držića gdje mogu pronaći mnoštvo informacija, ne samo o likovima, nego o svemu vezanom uz Marina Držića i vrijeme u kojem je on živio, o izvedbama njegovih dijela i tako dalje. Tako da ne samo u toplini vlastitog doma, što ova situacija u kojoj smo se našli potiče, ali i posjetitelje u Noći muzeja koji će ipak moći posjetiti ovu izložbu i razgledati. Na našem info kiosku se također može otvoriti leksikon Doma Marina Držića, leksikon Marina Držića i upoznati bolje sve te likove. Znači, evo i mi smo se s ovom izložbom stavili u okvire teme ovogodišnje Noći muzeja između digitalnog i stvarnog.
Otvorenje je digitalno, odnosno virtualno, a pozivamo sve posjetitelje da večeras od 18 sati pa do 22 sata do kad će Dom Marina Držića biti otvoren, posjete uživo ovu izložbu, naravno uz poštivanje svih epidemioloških mjera, a oni koji to ne naprave danas moći će napraviti do svibnja u uredovno vrijeme Doma Marina Držića, što znači od utorka do nedjelje, ponedjeljkom zatvoreno. Eto, nadam se da ćete doći, da ćete vidjeti koje je to bogatstvo likova, koji je to rad bio potreban da se skoro 100 likova iz djela Marina Držića, a moram čak napomenuti da Dundo Maroje, koji je najpoznatija komedija Držićeva, pa faktički sva djela Jasmina, sve likove Jasmina Runje uspjela uklopiti u ove crteže. S ovime proglašavamo našu izložbu otvorenom, a vas pozivamo da od 6 sati je razgledate u Domu Marina Držića. Ako ne stignete večeras, možete sve do svibnja u radno vrijeme muzeja, a osim izložbe Dom Marina Držića organizira za ovogodišnju noć muzeja i neka druga događanja, pa se nadamo da se vidimo i na njima.